Ali i vratimo se na trenutak još riječi corn. Što je sa uporabom te riječi u engleskoj? Tu isto naime imamo određenu nedoumicu koja je bila vezana uz različite vrste žita. Da, nedoumica je jasna da recimo corn doista, dakle može značiti i svako žito, može značiti i kukuruz, iako za kukuruz postoji normalna riječ, dakle maize, koja će se u engleskoj vrlo rado upotrijebiti i gdje je čista engleska uporaba, a to je naravno riječ koja je potekla iz tajnog jezika. Ona je sigurno izmijenjena u španjolskom i došla je preko španjolskog u engleski i danas se upotrebljava, to je zea mais i strukovni naziv govori o tome kornu kad je korn kukuruz. Ali dakle vidjeli smo da je corn postao zaista međunarodnica ne samo preko žita, nego i preko alkohola koji je whisky. A i preko nekih drugih riječi, kad kažemo corn beef, posve sigurno ne mislimo na žitnu govedinu. To je čudno, na urinim limenkama koje su došle tamo 50. godina kao pomoć mnogim zemljama, pa i u našu zemlju su zalutale, pisalo je corn beef. I neki neupućeniji prevoditelji misli da je to mješavina mesa i žita. Radilo se o tome da riječ corn u engleskom jeziku znači svako zrno, pa i zrno papra i soli, pa i konzervans. Pa corned beef značilo je samo usoljena govedina ili goveđa konzerva. Dakle, kao što vidimo, značenje išlo čak do hotle i uvijek je potrebno dobro pogledati u rječnicima što je riječ izvorno značila, što znači u općoj uporabi, a što znači u posebnoj proizvodnoj uporabi. Evo, nakon engleskog vratimo se sad ponovno malo hrvatskom jeziku i objasnimo hrvatsku riječ žito. Žito je u Hrvatskoj također svojevrsna, da kažemo, višeznačnica, ali prije toga moramo reći da je to vrlo stara riječ, ona nije samo hrvatska. Ona je sveslavenska i praslavenska riječ, a u hrvatskom su najstarije potrebe od 13. stoljeća, ali i mnogo prije toga je vjerojatno ta riječ upotrebljavana upravo u hrvatskom jeziku. Prvo značenje bi naravno bilo žito kako raste u polju. Drugo značenje žitne sjemenke koje su za ljudsku ili za životinjsku hranu. I onda dolazi posebno da ona može značiti i različite vrste onoga što je napravljeno od toga. To je najvažnije kruh i otuda ona zamjenjuje i pojam biljke krušarice. To jeste biljke od čije se sjemenja ili žita pravi brašno koje se mijesi, tijesto, a od tijesta se pravi kruh, pravi se oblici kruha koji se zovu hljebovi u modernom hrvatskom jeziku, a mi ćemo posebno čuti još što to sve znači, ali i različita vrsta tjestenine od tijesta koje se onda suče i razvlači rasukačem i dobiju se vrlo zanimljivi proizvodi od rezanaca pa dalje. Stigli smo tako i do različitih izvedenica i složenica koje su u hrvatskom jeziku nastale od riječi žito. Ja ću vam sad neke spomenuti pa ću vas zamoliti da nam protumačite. Recimo ona uobičajena žitan, žitni pridjevski oblik. Žitan, žitni. Ti možemo reći da imamo žitno polje, pa žitna stabljika, pa žitni prinos, pa recimo i industrija žita ili žitna industrija. A tko je žitar? Žitar bi bio čovjek koji se bavi žitom, ali uglavnom čovjek koji trguje žitom. Zatim imamo već spomenutu riječ žitarica. Žitarica ima i naglasak žitarica. Zanimljivo je, a značenja su višestruka. To može biti prije svega biljka žitarica. Može biti žena koja se bavi žitom ili radi u žitnom polju. Zatim može biti stanoviti proizvod od žita, kao što je recimo alkoholno piće koje se pravi na bazi žita, ono bi bilo žitarica, pa lađa ili brodica ili ladva koja prevodi to preko vode, kojom se to vodi, isto bi bilo žitarica ili žitarica. Jesu li to sva značenja? Imamo još dva posebnija značenja. Čak i stroj ili naprava za žito može biti žitarica. To je vrlo rijetko značenje, a ima jedno koje nije rijetko jer je i zapisano u više autora je zapisana ta riječ, a to je žitarica u značenju ptice koja jede žito ili se skriva u žito, to je često ime za prepelicu. Riječ žitarnica neće imati toliko značenja, to imamo jednostavnu situaciju. Pa žitarnica bi bilo recimo mjesto gdje se nalazi žito, odnosno spremište za žito. A žitarstvo? Žitarstvo bi bilo bavljenje žitom uopće, pa čak i grana znanosti koja se bavi posebno žitom.
Zatim ponovno jedna višeznačnica žitnica. Žitnica može značiti mnogo stvari. Ono isto može biti na prvom mjestu mjesto gdje se nalaze žito. Kazuje se žitnica. Može biti i spremište, a može biti i cijeli kraj, zemlja, država, regija koja proizvodi žito, pa se recimo vrlo često govorilo da je Ukrajina prava žitnica cijele Europe. A tko je ili što je žitničar? A žitničar bi bio čovjek prekupac ili trgovac koji se bavi žitom ili prodaje žito na malo ili na veliko. No to nije jedino značenje. Još postoji jedno posve očekivano značenje, a to je čuvar žita ili čuvar žitnice. A jedno koje je doista neočekivano, to je kukac kornjaš koji se zove po latinjenom grčkom složenicom sitofilos, ima također ime žita. A što je žitnik? Žitnik je mjesto gdje se sprema žito, to je isto stoji žitnica, dakle neka vrsta spremnika ili mjesta ili naprave ili zgrade gdje se čuva žito. Što je žitohrana ili žitohrana? Kako je zapravo pravilan naglasak? Da, bilo bi žitohrana je standardni oblik i najčešće se taj čuje, to bi značilo ishrana žitom ili hranjenje žitom. Slijede zatim dvije riječi, meni barem pomalo neobične, žitojedac i žitojetka. To bi bile dvije osobe. Muška osoba koja jede ili muška životinja koja jede žito, dakle i čovjek i živinče koje jede žito moglo biti žitojedac i žitojetka. Zatim imamo jedan pridjev, žitorodan. Žitorodan to je onaj koji rađa žitom, žitorodna polja koji je rodio žitom. Žitnjak. Isto tako može biti isto što i žitnik i žitnjak u alternaciji, to je mjesto gdje se spravlja žito ili gdje ima žito. I na posljedku žitorod. A žitorod to bi bio prinos ili urod ili količina žita za određeno vrijeme na određenom mjestu. Profesore Ladane, hvala vam lijepa. Hvala vama. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Razgovor o žitu nastavit ćemo u našoj sljedećoj emisiji koja je na programu za točno 2 tjedna. Do tada vas lijepo pozdravljamo.